pozdrav i dobrodošli u Art School. Danas ćemo učiti kako povezati pokrete tijela s mislima i emocijama, kako bismo komunicirali određenu poruku. Ova se vježba zove dijalog s okrenutim leđima. Cilj ove vježbe je postaviti temelj za opuštenu atmosferu među članovima grupe, ali i poticati interakciju među polaznicima. Ova aktivnost može pomoći i kod zagrijavanja, ostvarivanja kontakta sa vlastitim tijelom, ali i kod povezivanja vaših osjećaja sa pokretima. Ostvarit ćete također i komičnu atmosferu dok će polaznici promatrati jedni druge pri pokušavanju izvođenja vježbe. Jasno je da dramske aktivnosti potiču i razvijaju kreativnost, promiču timski rad i koncentraciju. Neki temeljni aspekti kod efekata pozitivne psihologije koje generiraju uključuju snagu, vrijednosti i samosvijest, a pružit će vam i alate za poboljšanje vaše cjelokupne dobrobiti. Također mogu izazvati i niz emocija, potaknuti emocionalnu inteligenciju i empatiju. Dijalog s okrenutim leđima je vježba izvan okvira, odnosno izazvat će vas da razgovarate na vrlo neobičan način s vama i vašim partnerima koji su okrenuti leđima jedan prema drugome. To će vam omogućiti da koristite isključivo pokrete leđa kao predmet izražavanja, što vas dovodi do toga da postanete samosvjesni svog tijela, a da pritom ne možete koristiti druga osjetila. Morat ćete prevladati komunikacijske prepreke kako biste artikulirali upute i pokušali prenijeti poruku koja vam je preneseta. Hoćemo li početi? Grupa bi trebala biti podijeljena u parove, a svaka osoba u paru treba biti okrenuta partneru leđima. Učitelj će pročitati upute poput: zamislite da vam leđa međusobno govore o trivialnim, svakodnevnim životnim pitanjima. Razmjenjujete ideje, zbijate lagane šale o stvarima, dijelite iskustva itd. Na kraju nastaje blaga diskrepancija između vas koja se postupno pretvara u raspravu. Otkriva se intenzivan sukob koji se pretvara u bijesnu svađu. Oboje se držite svojih pozicija, to je stvar principa i niste spremni odustati. Konačno shvatite da je sve to bio nesporazum, velika pogreška. Samo se niste razumjeli ili čuli kako treba. U tom trenutku krenete se objašnjavati jedno drugome, pomirujete se. Vi ste samo dvoje ljudskih bića koje se vole i poštuju. Polaznici će realizirati upute učitelja koristeći samo pokrete leđa. Ne smiju govoriti ili okretati se kako bi se pogledali, podigli ruke ili koristili noge i stopala kako bi pogurali jedne druge. Smiju koristiti samo leđa. Čestitke na završetku ove vježbe. Za više videozapisa i priručnik prijavite se na web stranicu projekta Art School.